Dobar dan, dragi učenici. U današnjoj video lekciji iz hrvatskog jezika u trećem razredu srednje škole govorit ćemo o modernizmu u europskim književnostima. Tijekom rada na književnim tekstovima prikazat ćemo poetiku Parnasovaca i simbolista. U svojemu radu ostvarit ćete sljedeće odgojno-obrazovne ishode. Objašnjava pojam moderno u kontekstu suvremenosti, opisuje obilježje modernističke poezije, analizira odabrane modernističke pjesme. Objasnite pojam moderno. Začetnik je riječi moderno Charles Baudelaire. Pročitamo misao Igoa Friedricha o riječi moderno kako ju je označio Baudelaire. Baudelaire se služi njome 1859. Ispričava se zbog njezine novosti, no ona mu je potrebna da se u pustinji Velegrada vidi ne samo čovjekova propast, nego i da se nasluti dotad neotkrivena tajanstvena ljepota. To je onaj Baudelaireov vlastiti problem, naime, kako da poezija bude moguća u komercijaliziranoj i tehniziranoj civilizaciji. Modernizam u europskim književnostima otpočinje 1857. godine, kada su objavljeni Baudelaireovi Cvjetovi zla pjesnička zbirka i Flaubertov roman Madame Bovary. U to vrijeme slabi dominacija pozitivističke filozofije, a sve više jačaju idealizam i metafizika. Ono nesvjesno u čovjeku postaje zanimljivo i filozofiji i umjetnosti. Pojavljuju se misticizam i spiritizam. Modernisti 19. stoljeća svoje stvaralaštvo temelje na romantičarskim počelima književnosti. Njihovo je osnovno geslo stvaranje nove, moderne književnosti koja će odgovarati potrebama suvremenoga čovjeka. Zajednička ideja raznorodnih smjerova i stilova jest uzvišenost ljepote kao jedine svrhe umjetničkog stvaranja. Smjerovi, pokreti unutar europskog modernizma jesu Parnasovski pokret i simbolizam. Larpurlartizam je literarni pokret koji promiče Teofil Gautier. Umjetnost treba biti sama sebi svrha, stoga se stvara izraz umjetnost radi umjetnosti, larpurlar. Larpurlartizam poriče društvene osnove i društvene funkcije umjetnosti. Temeljno je obilježje larpurlartističke poezije savršena forma koja je sinonim za ljepotu, impersonalnost i detaljiziranje pjesničkih slika. Pjesnici ne žele stvarati djela koja će čitati masa, već izabrani krug ljudi, intelektualci, pišu pjesme za elitu bez imalo komercijalnih elemenata. Smatrate li da umjetnost treba imati određenu društvenu ulogu? Pročitajmo pjesmu Teofila Gautiera. Pastel. Promatrat volim u oblom okviru ljepota davnih sure slike vas. U ruci ruže mruvam na papiru, jer stoje ljeta rastavilo nas. Taj zimski mraz što lica vam se hvata, karamfil lijer je ofurio vaš. Koketni mladež piknje sad su blata, zaprljo vas na keju prah je naš. Odzvonilo je carstvu parabera i pompadura slavi njihovoj. Sad čudljivih tek ima kavaljera, a ljubav s njima u grob leže svoj. Međutim vi, zaboravljene slike, buketa tih još mirišete cvijet. I smiješite se sjetno, ljubavnike sve spominjuć što ostaviše svijet. Gautier je bio i slikar, te pobornik sinteze poezije i likovne umjetnosti. Ta nam činjenica može pomoći pri tumačenju iščitavanja slike u pastelu koju promatra lirski subjekt. Kakva je slika koju lirski subjekt promatra? Kakav je njegov doživljaj te slike? Protumačite pjesmu Pastel kao impersonalnu pjesmu. Impersonalnost je oznaka objektivne poezije bez pjesnikove intimnosti. Uočite koja je ljepota lirskome subjektu neprolazna. Ljepota onoga što je prikazano na slici ili ljepota same slike, umjetnosti. Potkrijepite stihovima. Dakle, jedini je cilj larpurlartističkog dijela da bude lijepo, a ne da prenosi kakvu poruku. Naziv Parnasovci označuje skupinu pjesnika okupljenih oko zbornika Suvremeni Parnas koji izlazi 1866. godine.
Parnas je metafora uzvišenosti pjesništva, mitska planina koju su stari Grci smatrali prebivalište muza i boga Apolona. Stilska i idejna obilježja jesu kult savršenstva forme, izraz je gotovo virtuozan, depersonalizacija pjesništva, svojim se temama vraćaju prošlost i antičku mitologiju ili se prepuštaju filozofskim razmatranjima. Temeljna je značajka objektivizam, umjetnost mora biti hladna, iznad problema pojedinca. Parnasovci stvaraju profinjenu poeziju za uži krug ljubitelja hladne ljepote. Prihvaćaju larpurlartističku ideju. Začetnik je parnasovskog pokreta Le Conte de Lille, a djeluju Sully Prudhomme i José Maria de Heredia. Smatrate li da je pejzažni motiv prikladniji za slikarsko ili pjesničko oblikovanje? Pročitajmo pjesmu Le Conte de Lille. Slonovi. Crveni je pjesak ko ocean, plamsa, nijem u svom koritu. Obzor je daleko, gdje su pare od mjedi i stanovi ljudski. Puni nepomično talasanje neko. Mrtvilo i šutnja. Spavaju lavovi. Sto još milja dalje pećine u hladu, a žirafe piju iz bunara modrih, tamo gdje pantere zalog palmo zadu. Nigdje ptice što bi udarila krilom, gusti zrak pun struja o sunčeva haka. Udav potka kada žar kad san mu kida, talasa svoj hrbat blistav od ljusaka. Pod vedrim nebesma prostor koda gori, no dok tamo spava tužna ravan sinja, slonovi putnici, surovi i tromi, idu k rodnom kraju preko tih pustinja. Stočke na zreniku kogomile tamne, idu dižuć oblak praha da na sunce ne pođu neskrenu s puta nogom teškom i sigurnom ruše od pjeska humce. One što prvi, star je vođa, tijelo izrovano kao panj što vrijeme grize, glava ko hridina, luk njegovih leđa i uz male napor visoko se diže. Korakom sveđistim k cilju sigurnome, on drugove vodi kroz pustinju žarku, a oruči brazdu po pjesku slijede ti putnici grdni svoga patrijarku. Suhom kolepeza, srilom između zubi, idu sklopi voči. Drob im kljuca i hlapi, znoj dok uzduh vrući umavlju im stvara. Roj kukaca zuji da bode i trapi. Al nek žeđa mori i nek muha grize, i nek sunce peče leđma kože sive. Oni idu o kraju sanjajući svome, o šumama od smokvi rod gdje njihov žive. Ko da vide rijeku što s planina teče, hipopotam pliva i riče uz jeke jake. Bijeli od mjesečine gradeć sjene mračne, oni k vodi hite rušeći trščake. Tako smjeli i tromi prolaze ko tamna crta, pjeskom komu međe se ne znaju, a pustoš se koči dok na horizontu golemi i teški putnici nestaju. Le Conte de Lille bio je veliki pejzažist i animalist. Koristeći se dojmovima sa svojih putovanja u Senegal i Indiju ili sa svojih šetnji botaničkim vrtom, u pjesmama je oživio čudesan svijet životinjskoga carstva. Egzotični pejzaži, tigrovi, kondori, lavovi i slonovi često su tema njegove poezije. Zaključi što je objektivnost i hladnoća savršenog izraza u ovoj pjesmi. Možemo li pronaći elemente impresionizma? Dakle, parnasovci izbjegavaju osjećaje i teže objektivnom odnosu prema stvarnosti, te u svoju poeziju unose hladan ton. I u pjesmi Pastel i u pjesmi Slonovi ostvarena je poetika larpurlartizma. U pjesmi se ne osjeća nazočnost lirskog subjekta koji bi iznosio svoje emocije i doživljaje, zato pjesma ostavlja dojam hladnoće. Pjesnik ne iznosi osjećaje, nego razmišljanje i opažanja. Detaljno opisuje, odlikuje se preciznošću, koristi slikarsku tehniku u opisivanju. Ljepota pjesme ovisi o ljepoti forme, to jest ljepoti strofe, stiha, rime.
Formalno utemeljenje simbolizma obilježava 1866. godina kada Jean Moreau objavljuje simbolistički manifest. Poezija donosi sliku potpunog otuđenja građanske klase, njezina sukoba s društvenim normama, demoralizacije, istovremeno i bunt protiv svega što označuje konvenciju, moralnu i društvenu. Temelj je simbolističkog učenja odnos prema ljepoti. Ljepota je ono božanstveno kojemu teži svaki čovjek. Preteča je simbolizma Charles Baudelaire. Simbolizam u pjesništvo unosi racionalizam i mističnost. Simbolisti se ne snalaze u objektivnoj stvarnosti i sebe nalaze u mašti, podsvijesti, čudnim psihičkim stanjima, pa i halucinacijama. Stilska i idejna obilježja jesu, mistificiraju stvaralački čin i nadahnuće kojega je ono plod, umjetnike proglašavaju vizionarima i upućuju na nadnaravnost moći umjetničkoga stvaranja, uz pomoć simbola žele razotkriti srž stvari, nastoje ujediniti pjesništvo i glazbu, najuzvišeniji čovjekov umjetnički iskaz. Tri su velika francuska pjesnika simbolizma, Arthur Rimbaud, Paul Verlaine i Stéphane Mallarmé. Pročitajmo Matošev tekst o simbolu i simbolizmu. Simbol je predmet prikazujući misao analogijom metafore. Cijela je poezija simbolska. Rabelais, Aristofan, Sveti Ivan, Sveto pismo, drugi dio Fausta. Dante je najčešći i najpoznatiji simbolist, najbolji slikar misli materijalnim znacima. Pitagora misli da je broj, to je simbol kvantitativnih odnošaja, suština svijeta. Jedan od najdražih i najmilijih simbola je, pored stupa i kruga, znak krsta. Križ bijaše i prije kršćanstva znak dubok i zagonetan, označujući ponajčešće sunce. Razlika između starog i modernog simbolizma je ta što drevni simbolizam bijaše kolektivan, konvencionalan i plastičan, dok je moderni individualan i muzikalan, prevodeći ljudski izraz govor cvijeća i nijemih stvari. Odgovorite na sljedeća pitanja. Što je Matošu simbol? Je li simbolizam svojstven samo poeziji 19. stoljeća? Uočite kako Matoš razlikuje klasični simbol i klasične simboliste od modernog simbolizma. Pronađite suvremene simbole u današnjem društvu. Tijekom stvaralačkog rada usporedite Delilovu pjesmu Slonovi i istoimenu Dalijevu sliku. Obratite pozornost na različite izražajne mogućnosti pojedine umjetnosti i na različit stilski pristup istome motivu. Poslušajte glazbeno djelo Richarda Wagnera, kojega Baudelaire jako cijeni. Izbor Wagnerovih glazbenih djela nalazi se na priloženoj poveznici. Komentirajte svoj doživljaj glazbe. Hvala vam na pozornosti, dragi učenici. Želim vam ugodan rad.